zbog rata u Ukrajini, Europska komisija priprema šestu porciju sankcija Rusiji. U tom bi setu mjera trebala biti i zabrana uvoza ruske nafte. A to će dovesti do porasta cijena na svjetskom tržištu. Goran Latković istražio je kako će to utjecati na Hrvatsku i hoćemo li uskoro litru goriva plaćati 15 kuna. Litra dizela prešla je 13 kuna, a ni benzin nije puno jeftiniji. Vlada je dosad zamrzavala cijene, fiksirala maržu i smanjila trošarine. Ali cijene i dalje divljaju. Je li opet vrijeme za reakciju? Eventualno u fiskalnom smislu smanjivati određene terete koje idu u državni proračun, a nikako ne namjerava limitirati cijenu goriva, jer na taj način bismo doslovno uništili distributere goriva u Republici Hrvatskoj i onda bismo doveli se u situaciju da ne bi imao ko fizički dostavljati gorivo. Europska komisija danas bi na usvajanje trebala poslati šesti set sankcija Rusiji. Očekuje se da će obuhvatiti i zabranu uvoza ruske nafte. Stručnjak za energetiku kaže da je pitanje kako će taj embargo uistinu izgledati. To je otprilike kao da veganci proglase embargo na jedenje mesa. Zato će se embargo teže proglasiti, pogotovo embargo. Vjerojatno će se proglasiti politika napuštanja uvoza ruske nafte, pa postupnog prelaska, ali ne očekujem da će doći do izravnog embarga. Mađarska i Slovačka trebala bi dobiti izuzeće, dok Hrvatskoj i potpuna zabrana uvoza ne bi trebala puno naškoditi. Na institutu Hrvoje Požar kažu da nema straha ni od nestašica goriva u Hrvatskoj. Mi zapravo sirovu naftu nabavljamo preko luke Omišlja, znači sa svjetskih tržišta i uvoz iz Rusije nije za nas presudan. No naravno da će embargo na uvoz ruske nafte iz drugih evropskih zemalja imati utjecaj na poremećaj na svjetskom tržištu. To zasigurno, jer će jednostavno potražnja za naftom sa drugih tržišta porasti. Zato krajnji korisnici u idućim tjednima i mjesecima mogu očekivati da litra goriva košta 15 ili više kuna. Moguće je i 15, moguće je, sve je moguće. Pitanje je koliko će to dugo trajati i druga stvar je, takve ekstremno visoke cijene će onda dovesti do stvarne redukcije potrošnje. Povratak na bicikle, električne na mobile? Da, ko voli bicikle, ko ima dovoljno kondicije. U Hrvatskoj se cijena goriva mijenja svakog utorka, a čini se da će se vozači neko vrijeme morati naviknuti na skupo gorivo. Jesu li prošla vremena kada je gorivo koštalo 8, 9 ili 10 kuna po litri? Pa očigledno da jesu i možda i završetkom ove krize teško je predvidjeti da bi se one mogle vratiti na nekakve predkrizne razine u brzom roku. Europska komisija bi, doznajemo, 15. svibnja trebala objaviti i plan kako će Brisel pomoći državama članicama sufinancirati sve veće cijene goriva i plina.